na ovom 28. obljetnicu jedne od najtužnijih epizoda u povijesti grada Zagreba, a radi se o raketiranju u kojem je stradalo sedam naših sugrađanki, a 25 je ranjeno. Bilo prije 28 godina i svake godine ovdje na prvu sivnički žrtava da komemoriramo te žrtve i da one nikad ne budu zaboravljene i da se nadam se, kao što su govorili predstavnici udruge Hrvatske civilnih stradalnika Domovinskog rata, grada Zagreba i Zagrebačke županije, da se takve stvari ne ponove ne samo u Zagrebu, nikad više, nego da se ovo pokušati ne ponove nigdje u nijednom gradu u svijetu, a posebice evo gdje imamo i dalje sve različite u Europi. Tako da, ne samo u Zagrebu, nego bilo koji gradu u svijetu. To se sjećam u Klinac,